Pa, bok svima. Ja sam Lana, a ovo je moja, pa vjerojatno vrlo dosadna priča. Pa, rođena sam 22.2.2002. godine, a manje od godinu dana nakon toga sam počela nositi naočale. Da, ja sam ta cura koje su glavna fizička karakteristika uvijek bile naočale. A ovo ovdje su, pa, moji roditelji. Da, kratko ali slatko. Ovdje sam provela cijelo svoje dosadašnje postojanje na ovom svijetu. Živite u metropoli kao što je ova, imate stvarno puno lokacija za družiti se s ljudima. Naprimjer, ovo je jedna od top lokacija. Ovo je druga. A ovo je treća. Stvarno, nevjerovatno puno opcija, zar ne? Ha, ali dobro, šta, pametnom dosta. Dalje, što se tiče mog školovanja, pa kroz to ćemo kao kroz lokacije za druženje u Ivanju Reci. Ovo iza mene je 9. gimnazija, prva srednja škola u koju sam išla. Malo mi je čudno stajati ovdje jer ovo mi donosi puno sretnih sjećanja i sretnih trenutaka, ali nažalost duplo više gorih. Druga srednja škola u koju sam išla je Obrtnička škola za osobne usluge. Tamo sam završila za smjer fotograf i ovo razdoblje mogu opisati kao pravo srednjoškolsko iskustvo. Tamo sam doživjela stvarno jako puno dobrih trenutaka i sretnih sjećanja koja spremam negdje u nekoj posebnoj ladici u svojim mislima. Ovaj mali čovjek ovdje je moj 5 godina mlađi brat. Živim s njim već 14 godina i moram reći da je stvarno najbolji cimer kojeg sam do sada imala. 99% svojih prijatelja znam upravo iz djetinjstva. Svako od njih je, pa, vrlo specifična osoba i stvarno ih je jako teško opisati u cjelini. Ali nismo dosadni, zabavni smo mi. Bilo je stvarno puno humorističnih trenutaka, ali onih vrlo upitnih. A ovo je naša zvijezda večeri, moj mačak Poksi. On je vrlo, stvarno vrlo staložena, mirna i druželjubiva mačka. Imamo neki love and hate relationship, ali reći ćemo da funkcionira. Naravno, ne smijem izostaviti svog dečka. On je stvarno meni uvijek na prvom mjestu, a njemu na prvom mjestu je Honda. I ja, povremeno. I za kraj, nadam se da ste uživali u mom pokušaju autobiografije. Znam da nije savršeno, ali pa, valjda prolazi.